Pozdrav dragi učenici! Dobrodošli na video lekciju iz predmeta informatika u 5. razredu. Ova video lekcija nosi naziv Preračunavanje dekadskih brojeva u binarne brojeve. Danas ćete naučiti kako preračunati dekadski broj u binarni te samostalno rješavati zadatke. Preračunavat ćete dekadski broj u binarni korištenjem metode uzastopnog dijeljenja te korištenjem težinskih vrijednosti. Naučimo prvo kako preračunati dekadske brojeve u binarne. Upamti! Dekadske brojeve u binarne možemo preračunati na dva načina. Metodom uzastopnog dijeljenja i korištenjem težinskih vrijednosti. Metodom uzastopnog dijeljenja broj uzastopce dijelimo bazom 2 te zapisujemo cijelobrojne ostatke. Postupak dijeljenja ponavljamo sve dok količnik ne bude jednak nuli. Binarni broj tvorimo korištenjem ostataka dijeljenja. Pogledajmo primjer. Dekadski broj 56 preračunat ćemo u binarni broj metodom uzastopnog dijeljenja. U sljedećem primjeru koristit ćemo tablicu težinskih vrijednosti. Vaš zadatak je nacrtati tablicu težinskih vrijednosti, a zatim slijediti upute iz videa. Pomoću tablice težinskih vrijednosti dekadski broj 108 preračunat ćemo u binarni broj. Ponovimo. Dekadski broj u binarni preračunati možemo korištenjem metode uzastopnog dijeljenja i korištenjem tablice težinskih vrijednosti. Na kraju video lekcije napravite samorefleksiju. Odabirom smajlija procijenite koliko ste bili aktivni. Ukoliko vam je ova video lekcija pomogla, stisnite like i podijelite ju s prijateljima iz razreda.